Izgradnja džamije u užem gradskom jezgru kao zamjena za sličnu, koja je po nalogu bivših vlasti srušena davne 1954. godine, a na njenom mjestu sagrađena zgrada pošte, u distriktu je aktuelna punih 12 godina. Upravo toliko prošlo je od zahtjeva islamske zajednice da se u nekom od regulacionih planova za centar grada označi mjesto za gradnju nove džamije. Na ovom zahtjevu lokalne nacionalne političke opcije lomile su koplja, dogovarala se o tome i sadašnja vlast, ali dogovora nije bilo. Zato je na današnju sjednicu vlade Ismet Dedeić, šef odjeljenja za urbanizam, i kandidovao zahtjev da se u regulacioni plan Centar 2, koji čeka na usvajanje, ucrta lokacija za novu džamiju. Mi smo svjesni da živimo u jednoj multietičkoj zajednici gdje svako ima svoj pogled na izgradnju vjerskih objekata, svoj način razmišljanja, što treba uvažavati. I zato treba malo više istrpljenja i vjerovatno je zato i prošlo 11-12 godina da ova tačka nije došla na dnevni red vlade Bačkog distrikta. Mislim da sad sazrijevaju uslovi da se o tome ozbiljno obavi rasprava i donesu adekvatne odluke. A lokacija za novu džamiju umjesto one srušene 54. bila bi na mjestu sadašnjeg vatrogasnog doma. Mislim da je to adekvatna lokacija ili korektna zamjena za lokaciju gdje se nalazila džamija, gdje se danas nalazi pošta. Tu je praktično uništena i džamija i mezarje. No, ova tačka skinuta je sa dnevnog reda današnjeg vladinog zasjedanja i to na zahtjev dijela srpskih članova. Razloge, bar tako kažu, proceduralne prirode. Mi smo tražili da se prijedlog gospodina Dedeića povuče sa ove sjednice ili da se rasprava o njemu odloži do petka kako bismo u međuvremenu dobili neophodna mišljenja od nadležnih službi Brčkog distrikta, budući da smo mišljenja da šef odjeljenja po Zakonu o prostornom planiranju i građenju nema pravo da predlaže izmjene prijedloga regulacionog plana koji je već prošao određene procedure, već je to u nadležnosti skupštine. Insistirat ću na rješavanje ovog problema, a kao krajnju mjeru ne isključujem ni ostavku na funkciju koju sada obavljam u vladi, kaže Dedeić, koji se ipak nada rješenju. S druge strane, Milić smatra da je gradnja džamije u centru Brčkog tema o kojoj dogovor moraju postići političari, dakle skupština, a nikako vlada. Dogovor je izostao, dakle i ja sam mišljenja da je na ovaj način problem samo vještački prebačen u nadležnost Brčkog distrikta, iako joj to ne pripada. U svakom slučaju, o ovom problemu danas se nije raspravljalo na sjednici vlade. Moguće je da će do petka stići mišljenje relevantnih institucija o svim proceduralnim pitanjima, pa bi se o gradnji džamije moglo razgovarati već za 3 dana. Ali je sasvim izvjesno da ova tema spada u red krupnih političkih pitanja oko kojih saglasnosti nema ni u skupštini, ni u skupštinskoj većini.